Dobra večer. Razmjerno topla i sunčana nedjelja pružila je priliku za laganu šetnju na svježem zraku. No niski oblaci i gusta magla na sjevernom Jadranu stvarali su probleme u pomorskom prometu, pa su prekinute i neke trajektne linije. Magla je utjecala i na rast temperature. U maglovitom otočcu popodne je izmjeren samo 1 stupanj, a u susjednim Plitvicama čak 17 stupnjeva. Na istoku zemlje dan će početi pretežno sunčano. Mjestimice magla, a popodne uz više oblaka. Vjetar slab do umjeren. Jutarnja temperatura od 0 do 5, a dnevna oko 12 stupnjeva. U središnjim predjelima djelomično sunčano, a ujutro i prijepodne mjestimice magla. Vjetar slab do umjeren. Jutarnja temperatura od 0 do 3, a dnevna od 10 do 12 stupnjeva. Na zapadu zemlje i sutra oblačno. Sunčanih razdoblja će biti ponegdje u Lici. Mjestimice će pasti i malo kiše. Uz obalu će magla biti česta i lokalno gusta. Vjetar u gorju umjeren, a na moru umjereno do slabo jugo. Dnevna temperatura od 8 do 13 stupnjeva. U Dalmaciji djelomice sunčano i razmjerno toplo. Ujutro može biti magla i malo kiše. Vjetar slab. Dnevna temperatura oko 14, a ujutro između 5 i 10 stupnjeva. I na jugu zemlje sutra oblačnije, mjestimice slaba kiša. Puhat će slabo do umjereno jugo. More uglavnom malo valovito. Temperatura ujutro od 10 do 13, a dnevna oko 15 stupnjeva. Idućih dana na kopnu više oblaka, ali i dalje toplo. Puhat će umjeren vjetar. U utorak će malo pasti kiše u gorju, a u srijedu i u ostalim krajevima. U četvrtak će se temperatura osjetno sniziti, a kiša će u gorju prelaziti u snijeg. Na Jadranu razmjerno vjetrovito, u početku i dalje toplo, uz umjereno i jako jugo. U utorak će pasti malo kiše na sjeveru i jugu. U četvrtak će se temperatura sniziti i puhat će bura.